Zdravo, zdravo, dragi moji, dobro došli na moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav. Malo ćemo o Seher i njenim ulogama u serijama. Naša draga Seher prije nego je počela da glumi u serije Manet. Glumila je svi dobro poznajemo iz serije Jemen ili Zaklitva. Međutim, ona je glumila sa popularnim Emirom. Mnogi su tada govorili da su oni idealan par. Međutim, producenti su serije dali na neki način njoj emire u ljepšim izdanju našeg dobro poznatog mrdguda Jamana. Mnogi su počeli da pričaju o tome kako bi zapravo izgledalo da Seher nikad nije dobila ulogu u seriji da vječno bi bila sa Emirom u seriji Zaklitva. Pa su se pitali ko bi joj bolje pristajao, Jaman ili Emir. Po meni nekako Seher ide više uz Jamana. Da li je Emir neka bljeda kopija Jamana, jer je ista producentkinja, ista produkcijska kuća radila obe serije, tako da su nekako slični, ali naravno jaman je nezamjenljiv. Bilo kako bilo, kako se to vama čini? Da li je producentkinja dala Seher novu seriju sa jamanom iz tog svega Emira ili nije? Šta vi mislite na to i ta mišljenja i nagađanja? Koji je vama ljepši par, Emir, Seher ili Jaman ili Seher? To bi bilo to, dragi moji, lijep pozdrav.